Osma točka je prijedlog odluke o obavljanju poslova odnosa s javnošću, a obrazložit ću je ja. Dakle, to je jedan dosta nedefiniran prostor u političkom i pravnom smislu. Ima jako puno stručnjaka za to područje i jako puno eksperata i agencija koje bi jako rado radile ono što je posao nas, dnevni posao, krizno komuniciranje. Naravno, jako rado radili uz nadoknadu, uz ugovor, koji bi platili porezni obveznici. I nekako mi se činilo da to baš nije u redu. Ako stranke žele platiti takve agencije, neka plate. Moja stranka plaća već 10 godina. Ali država, ministarstva, premijer koji imaju urede za odnose s javnošću, gdje rade ljudi koji plaćaju hrvatski porezni obveznici, ne bi smjeli i ne bi trebali angažirati i plaćati, ovo je ključno, plaćati vanjske suradnike i vanjske agencije. Ako ih želi angažirati kao posebne savjetnike i regulirati im status i dati legitimaciju da mogu nastupati u komunikaciji prema javnosti, to prema Zakonu o Vladi svatko od nas može učiniti. Ali dodatno plaćati, ne. Dakle, konkretno ja imam ured od 9 ljudi, oni su plaćeni, rade dnevni posao kriznog komuniciranja i svake vrste komuniciranja. Koliko uspješno, to ovisi jako i o meni, to radim i ja. A ovo drugo je stvar stranke. To je stvar stranačkih financija, a u to uvid imaju Porezna uprava i Državna revizija svake godine. I nalazi su čisti. Prema tome, naravno, od ovog pravila postoji iznimka, ali pod strogom kontrolom Vlade, za velike projekte gdje Vlada možda nema mehanizam da to iskomunicira. To rade sve vlade u svijetu. Ali onda se o tome donosi posebna odluka temeljem javnog natječaja, što je također ovdje kao iznimka predviđeno u točki 2 te odluke. U obrazloženju jasno, dakle, stoji motivacija. Navodi se da ovo ni na koji način ne utječe još jednom na mogućnost primjene instituta imenovanja posebnih savjetnika prema Zakonu o Vladi Republike Hrvatske, ali pro bono, sa temeljnom intencijom da se proračuni ministarstava, Vlade, dalje, vrlo važno, javnih poduzeća, tijela državne uprave, pravnim osobama s javnim ovlastima i drugim pravnim osobama kojima je osnivač Republika Hrvatska, te trgovačkim društvima u kojima je Republika Hrvatska većinski ili pretežiti vlasnik dionica ili imatelj poslovnih udjela. Nije dopušteno angažirati temeljem naplatnog ugovora fizičke i pravne osobe za PR. Dakle, ovo je bitno. Ovo se ne odnosi samo na Vladu, nego i na sva ministarstva, naravno, na tijela državne uprave, agencije, velika javna poduzeća, kao i to je granično područje trgovačka društva u kojima Republika Hrvatska kao vlasnik ima većinski ili pretežiti utjecaj. Mislim da je to vrlo jasno. Iznimka je predviđena, o njoj se mora odlučivati transparentno. Pa sad oni koji žele raditi te poslove uz naplatu, neka idu u privatni sektor i neka tamo svojom sposobnošću u konkurenciji sa drugim međunarodnim firmama dobijaju te ugovore. To je bit cijele priče. Dakle, agencije s kojima smo mi imali kontakata kao političke stranke, kao sve političke stranke, ne rade u javnom sektoru, ni u jednom od ovih poduzeća, neće raditi, naprosto zato jer bi to bio sukob interesa, i drugi privatni klijenti za koje te agencije rade neće imati nikakav privilegirani status u dobivanju bilo kakvih poslova u državi. Dobivat će poslove jedino ako plate više od ostalih. To je jedini zakon. Drugog zakona nema i ponude najbolje uvjete. I to javnost može provjeravati svaki dan. O ovoj odluci nismo razmišljali prije par mjeseci. Međutim, količina žuči i agresije u određenim krugovima nas je potaknula da donesemo ovakvu odluku, da stvari potpuno jasno definiramo. Dakle, dodatnog plaćanja javnim novcem PR usluga nema. Točka. Iznimno za velike projekte, ali o tome će znati cijela javnost i cijela Hrvatska. Sve drugo je stvar privatnih odnosa, povjerenja ili stranačkih financija, jer stranke i dalje postoje. Imaju pravo za određene potrebe angažirati. Ali ono što imamo na plaći u Vladi, to je to. To je dovoljno. Ono što nemamo, realno nemamo, to možemo uvijek angažirati izvana. Ali ovo imamo u Vladi. To je naš posao. A na kraju svih nas, mi krizno komuniciramo svaki dan. I za to primamo plaću. Hvala.
Da ne dužim, već jesam. Ovo je bila prije mjesec dana neočekivana točka, mislili smo da je sve jasno, ali očito nekima nije. Ali ima puno uspješnih tvrtki na tržištu koje nisu u sustavu državne uprave, koje nisu na proračunu, koje nisu javna poduzeća, kod njih se isto može dobiti posao. Samo moraš biti najbolji i najjeftiniji, a to ne može svako. Tko je za ovakvu odluku? Hvala.